Pozdrav youtuberi, kao što vidite u naslovu ovog klipa, današnja tema je kako hakovati Facebook. A moj odgovor je nemojte biti naivni, jer ne postoji nijedan mali program koji se može skinuti preko interneta i koji može da probije tamo Facebook zaštitu i ta sranja, kako već se ne znam ja. Znači, to je sve stvar programiranja. Evo, naš sam primjer. Sada ukucate vi na primjer ovdje svoj username, svoj password, onda izaberete preko koje je email servis, na primjer Gmail, i onda tu stavite, nemam pojma ni ja, izaberete port, stavite facebook.eh, onda build kako se čita, onda ovdje unesete svoj username i svoj password, to jest svoj email i svoj password. Znači, vaš email i vaš password stiže nekom koji je pravi ovaj program, stiže na njegov Gmail i on pritom dobija vaše podatke. Znači, Facebook može se hakuje, ali za to trebaju godine i godine školovanja. Znači, moj odgovor je samo nemojte biti naivni. I to je to. Ćao, ćao.